Dobar dan pratiocima i gledalcima mog kanala. U ovom video zapisu ću pokušati popraviti TA5, kvar još uvijek ne znam. Naime, šta se desilo? Iz ove TA5 ja sinoć se čuo neki zvuk, nešto kao grickanje miša. Jedno vrijeme, zatim prestalo. Ujutru ova peć je hladna izvana. Sad ću da je otvorim i da vidim šta se desilo. Priključak ove TA5 je monofazan i dovoljno je isključiti. Osigurač ne moram dirati, vjerojatno će mi trebati na... Ova dva vijka drži ovaj poklopac. Ispod ovog poklopca je pristupačno krajevi svih elemenata TA5-i. Tu je ventilator, priključna ploča, grijači, ima ih 5 komada, termički osigurač, regulator punjenja signala sijalica i tu je termostat ga sondi za termostat regulator punjenja. Ovdje ide u regulator punjenja. Iskrenje koje sam sinoć vidio je vjerovatno odavde. Ovdje je fazni vodič, znači jedna faza, odnosno sve je monofazno, ali ovako, znači ovo su faze, ovdje su nule s jednog na drugi, znači paralelno. Priključak ove TA5 je urađen sa 3x2,5, ovdje je došao jedan vodič, zatim je prebrikovan na jednu fazu i na drugu. Sve tri faze grijača su svedene na jedan vodič. Nula je naravno sve jedna. Evo je, ovo je nulti vodič, nulta. Zagrijača na grijač, zagrijača na grijač. Ovo ovdje je termički osigurač. Sve faze sa priključne ploče su došle na termički osigurač. Ovo su tri dovodna vodiča na termički osigurač i ovo su tri odvodna na termički regulator. Evo ih ovdje. I ovdje je termostat, znači koji prekida punjenje i uključuje grijače, koji uključuje i isključuje grijače. Ovdje ću ispitati ove grijače. Ovaj vod mi je nešto sumnjiv. Ovi su puno bolji. Ovo treba zamijeniti stopcu. Ova dva grijača su spojena paralelno, pa moram odpojiti jedan vodič. Evo. Da ne bi dobio lažni podatak. Ovi još i mogu. Otpor je beskonačan. Provjera pipalica ispravne. Otpor je beskonačan, znači neispravna oba, ovdje beskonačan i on je neispravan i ovdje beskonačan i on je neispravan. Evo imam rezervni nov grijač 833 W, 17 pomaraka. Evo ga, 68 pomaračan otpor, znači ispravan, sad ću ovdje zamijeniti. Izvana je peć veoma hladna, odnosno mlaka, međutim, evo sad ću izmjeriti temperaturu. Na ovoj stranici peć je 33 stepena, međutim, vidite sada, u unutrašnjosti peći, pogledajte, preko 100 stepeni, 112, prilično je toplo, 119, vjerojatno, i tu samo ovdje na... Unutra bi bila još, vjerojatno, 117, 120, prilično je vrelo. Tako da to praktično ne mogu ni zamijeniti, ovaj sad grijač. Pa vidit ćemo kako je, baš je toplo. Šta se ovdje sad radi? Ovo treba skinuti, otvoriti ciglu da se
ohlade, njima će trebati dan i to opet raditi u rukavicama da bi moglo se pristupiti. Vidjeli ste da je temperatura unutrašnjosti peći preko 100 stepeni. Vrnit ću ove držače staklene vune da otvorim peć da prije se ohlade, da bi zamijenio jedan grijač. Krajnjih cigli, pretoplo je, ovdje bi se vjerojatno jaj moglo ispeći. Jednostavno toplota izbija iz ove peći, iako je, znači vanjske stjenke su imale veoma malu temperaturu, to je možda 20 nešto stepeni, unutrašnjost je pretopla. Izvadio sam jedan red cigla, ovih krajnjih. Evo sad su ostali ove unutra gdje se nalaze grijač, znači ispod ove tri cigle se nalaze grijač, pa onda opet ispod, pa ispod. Trenutno je ovdje 4 grijača. Evo izvadio sam ove dvije cigle. Evo vidi se da je u lošem stanju. Evo da osvijetlim. Vidljivo je on ovdje stradao vjerojatno od temperature. Oslobodio sam grijač i sada jednostavno izvući vodiče i izvaditi grijač. Evo njegovo stanje sada. Vidljivo je stradao. Izvadio sam još jedan red cigli i zamijenit ću i ovaj grijač. Znači dva ću zamijeniti. Ako ne budu mogli svi raditi, pošto je monofazni priključak, isključit ću jedan pa će biti rezerve. Evo ovaj ću isto grijač izvaditi. Još uvijek je unutra toplo. Vrelo. Evo i ona. Se vidi. Evo da je ovdje otišao. Fizički, naravno. Tu sam ispitao potvrda onog ispitivanja. Nove ću staviti, znači, obrnuti redom. Ovdje staviti cigle. I onda drugi grijač. Evo cigle, sad može da se vidi, znači s jedne strane nema žlijep, s druge strane ima žlijep. Znači normalno staviš na ovu stranu. Ovako. Ne treba imati rukavice, nema rukavice. Znači ovako treba staviti, tu se može staviti manji grijač, veći,
Da li ovde sad 30 cm, ovde 50, ovde 70. Sad na ovo idu ove završne cigle. I na ovo sada ide završni sloj staklene vune. Se ušuška što prije da ne izađe ova toplota. Evo ovdje ću sad spojiti ova dva grijača. Ova je stopica prilično loša. Nju ću izbaciti. Umjesto nje na ovaj prvi grijač ću staviti drugi vodič. Znači imam viška rezervi. Ovdje ću vratiti. Svaki. I evo sa ovoga zadnjega ću premostiti, i on je neispravan, znači prebacit ću ga na drugi. Sad ovaj ovdje višak, to ću izolirati. Evo ovo ćemo zaklopiti, ovu sad zaštitu staviti. Eto. Proba. Radi. To bi bilo sve, doviđenja.